Okej, okay, mislim da je vreme da uhvatim hype train dokle god još ide. Shrek 2 je, kako neki kažu, najbolji nastavak na vrlo dobar film, pa mislim da bi bilo vrijeme da to pogledamo, uz naravno hrvatsku sinkronizaciju, za koju svi dobro znate da je radio Blitz, u režiji Ivane Vlkov-Wagner, pa zato ne tratimo časa, pogledajmo ga! Dakle, jednom jako davno u kraljestvu tamo daleko, kraljestvu sreća podari nasljednika, kćer, i svi su bili radosni dok nisu saznali da je princeza začarana urokom koji se budi svake božje noći. Iz očaja su potražili pomoć vilinske kume da nešto napravi i kaže da je zatvore u kulu. Gdje će čekati poljubac zgodnog princa Šarmera? Yeah, ono baš dobro ispričano, no kada je Šarmer stigao do kule, tamo je zatekao... Što? Princeza... Fiona? Ne! Oh, hvala Bogu. Gdje je ona? Na medenom mjesecu. Na mjesecu? S kim? Yeah, sa Šrekom! I tako Šrek i Fiona provodili su svoj medeni mjesec, dok onda i kući su dočekali neki trubaduri. Najdraža princezo Fiona, pozivamo te u kraljevinu tamo daleko, na kraljevski bal. I upravo tada, kralj će dati svoj blagoslov tebi i tvom šarmantnom princu. Volete mama i tata. Znači, pozvani su na bal, gdje će njihov brak biti prihvaćen. Ajoj, i tako krenuli su. Jesmo stigli? Ne. Čemago ovako cijelim putem? A jesmo li sad? Ne. A jesmo stigli sad? Jesmo. Bila? Ne! Jesmo li stigli? Ne! A jesmo li stigli? Ne, nismo! Kaj smo stigli? Ne! Čini se da. No sada izvojim malo vremena i kažem glasove, jer ipak ih valja spomenuti. Šeka glumi Vedra Mlikota sa svojim dalmatinskim naglaskom, Magarca glumi Krešimir Mikić i Fionu Renata Sabljak. No uglavnom, konačno su stigli u kraljevstvo tamo daleko i kad su stigli... Ovo je baš idila, zar ne? Na večeri nastaje svađa jer se kralj i Šrek ne slažu. I baš iz očitih razloga, jel tako? I što je naljutilo Fionu i ona se povukla u sobu i zaplakala. No tad! Ja znam što treba kraljevni, da živi život veseli. Jel ja to čujem, milozvučni glas jedne meni drage glumice? Jop, pa to je Jasna Milošić! Ivana, nisi mogla bolje odabrati! Uglavnom, ona ju je htjela raspoložiti, no sve što je probala nije uspjelo. No ona sazna da je Fiona udata za ogra, što je baš naljutilo kumu. Ali, naravno, Šrek želi otići, no Fiona je nezadovoljna sa Šrekovim ponašanjem i dobijavamo ovu scenu. Je, ono, divna stvar. Kralja potom posjeti bilinska kuma i reče mu da se riješi Šeka kako god zna i umije. Pa onda odlazi do bara otrovna jabuka, jer će naći plaćenika kojem glas daje Sven Medvešek. Samo mi recite gdje da nađem tog ogra. Onda zipa ovo, kralj pozove Šreka u lov, no to je u stvari zamka da ih napadne. Ha, bori se, ako smiješ. Ej, vidi, mala maca. No, zbog problema sa dlakama, mačak ih nije sredio, već su odlučili poći do vilinske kume da bi našli napitak koji će spojiti Šreka i Fionu. U tvornici napitaka, nakon što ih je vilinska kuma odbila, oni su se ušuljali u skladište napitaka gdje su maznuli jedan napitak zvan Zauvijek sretni. No, isto tako su proizbijali još neke napitke i uzbudili alarm. Izvukli se iz tvornice i sada je vrijeme za kušanje napitaka, koji je onda potom Šreka pretvorio u čovjeka, a Magarca u... Mago, pa ti si... Pastuh, baby! Znam ništa! Divno, kon koji priča! Isto tako Fiona se vratila u čovjeka, jer ipak napitak radi na nju. I onda ih vilinska kuma pretekne i namisli da je princ Šamer u stvari Šrek. I kada je Šrek vidio da je ona sa Šamerom, odlazi dok onda nije čuo razgovori među kralja i ovo dvoje. I sad za neke masne tajne. Isto tako... Moram Šarmeru srediti frizuru za bal, beznadan je, sprijeda mu sve strši i nikako da začešlja to straga, uvijek mora netko drugi. Oh... Hvala, majko. Majko!
Oni koji su gledali moj video na prvi dio znaju o čemu se radi. I naravno, bivaju uhvaćeni što su vidjeli njihovi prijatelji u močvari i krenuli su ih spasti. Što je dobro prošlo, no naravno treba stići na vrijeme prije nego što Fiona poljubi Šamera i ona se zaljubi u njega. I ta trka je popraćena ovom pjesmom. Oživi! U redu, momčino, pridružimo se i mi zabavi. No naravno, ovu pjesmu nemamo odvojno od drugih dijaloga. Na što sam ja ljut. No rado bih unajmio Jasu Bilićić da ovu pjesmu ponovo otpjeva, no nemam njezin kontakt i ne znam koliko bi to koštalo. No uglavnom poljubac ipak dogodio, no ništa od toga jer ona nije ni popila napitka koju je trebao dati kralj. I tamo kada se vilinska kuma htjela riješiti Šreka i Fione, kralj je uskočio, žrtvovao se, vilinska kuma isparila. I sada je pitanje, da li će se Šrek i Fiona poljubiti i ostati zauvijek ovakvi? Ne, bit će ogri, kako to inače i biva, i svi su živi sretno do kraja života. Dok se ne dogodio treći film, o kojem ću možda govoriti neki drugi put. Mislim, stvarno jako dobar film sa dosta zanimljivom radnjom, novim jako dobrim likovima, glumačkom poslom za 10, osim možda kada je u pitanju Šrek, i također pjesme su isto tako dobre. Zato, ako još uvijek niste pogledali film, potražite ga negdje i uživajte u ovom remek dijelu. Do nekog drugog puta, pozdrav! Zaživjela razlika, za mene prava prilika, što je dalje divno je.